Zahvaljujem se potpredsjedniče. Danas ću govoriti o više od 20.000 radnika i radnica koji su potpuno zaboravljeni u ovoj covid krizi, koji nisu obuhvaćeni bili nikakvim mjerama potpore, mnogi od kojih su izgubili poslove, a i dalje ih rade, a ne primaju plaću već mjesecima. To su radnici i radnice u neprofitnom sektoru. Dakle, čitav naš neprofitni sektor nije bio obuhvaćen covid mjerama. Znači, svi oni psiholozi, socijalni pedagozi, socijalni radnici koji rade u organizacijama civilnog društva, koje rade sa najugroženijim skupinama u ovom društvu, nisu dobili niti lipe pomoći, niti od Ministarstva rada, niti do sada od Nacionalne zaklade za razvoj civilnog društva. Dakle, ne govorimo o 10 ljudi, o 20 ljudi ili 100 ljudi, govorimo o više od 20.000 ljudi kojima su primanja cijelo vrijeme u riziku ili ih više nemaju. A kada govorimo o onome šta je što oni stvaraju u ovom društvu i koja je njihova vrijednost u ovom društvu, podsjetimo se da su zbog nedostatka potpore u rizik bile dovedene socijalne usluge djeci s teškoćama, o čemu je govorila udruga Anđeli iz Splita još u 6. mjesecu, osobama s invaliditetom, starijim i nemoćnima kojima mnoge organizacije civilnog društva pomažu u kući, donose hranu i tako dalje, rad sa beskućnicima, rad sa osobama kojima je potrebna integracija u društvo i tako dalje i tako dalje. Sve njih smo punih 9 mjeseci ostavili bez ikakve podrške. Mada su naravno tu podršku tražili. Nakon 9 mjeseci Nacionalna zaklada za razvoj civilnog društva se sjetila raspisati natječaj za jačanje otpornosti neprofitnog sektora na ovu krizu. Počelo se naravno o tome razgovarati još u ožujku, ali evo baš je 9 mjeseci trebalo da se taj natječaj pripremi. I što smo dobili sad kad se on pripremio? Da vam malo kažem u koji smo položaj sve te ljude stavili. Sve te organizacije i ljudi koji i dalje volonterski makar rade jer ne mogu ostaviti korisnike bez pomoći, jer se radi o najrizičnijim skupinama, su sad stavljeni u poziciju kompeticije međusobne, dakle nemaju mjeru za radno mjesto i za plaću, nego će morati pisati projekte da bi dobili ta sredstva. I naravno međusobno se takmičiti. A kako je takmičenje organizirano? Natječaj je raspisan 16.12. Otvara se, znate kad je rok? 4.1. Znači, 4.1. svi moraju podnijeti prijave, jer nije to dan kad se otvara natječaj, nego je to dan kad će se u nekoliko sekundi zatvoriti. Zašto? Jer su naravno odlučili da se ide metodom najbržeg prsta. Dakle, neće dobiti one organizacije čiji je rad sad najpotrebniji u ovoj krizi, neće se ocjenjivati kvaliteta projekata, nego ko prvi njegova djevojka. Dakle, šta ćemo imati kao posljedicu? Da će se prvi prijaviti oni koji imaju jaču internetsku vezu, a da će proći oni projekti koji zadovolje minimum standarda bez obzira na njihovu kvalitetu. To znači da vam onaj projekt koji ima 100 bodova najbolji je, najkvalitetniji je, neće proći jer je podnijet 10 sekundi iza onog koji ima recimo 30-40 bodova manje. To je sistem po kojem ćemo mi dodjeljivati ljudi sad ni manje ni više nego 100 miliona kuna. Da li se tako raspolaže europskim novcem, da li se tako raspolaže našim novcem, jer to i Hrvatska sufinancira, kao i sve druge europske fondove. Da li je to način na koji ćemo zaista pomoći onima koji pomažu najugroženijima i zamjenjuju funkciju države tamo gdje te funkcije nema i gdje te usluge država ne pruža. Mnogi od njih su licencirani pružatelji socijalnih usluga u zajednici. Stavili smo ih u položaj da idu jedni kontra drugih, položaj kompeticije i položaj gdje će se bez kvalitete dodjeljivati sredstva
bez da znamo koji je cilj i koja je svrha toga. Hvala, dakle, lijepa. još jednom hvala. Kažemo, dakle, prst dolje za sve vaše natječaje najbržeg prsta. Hvala, gospođo Benčić.